Ja sam nije Barada, diplomiran inženjer poljoprivrede. Živim u Segetu Donjem kod Trogira, agronom sam po struci i bavim se proizvodnjom mandarina, limuna i naranči. Prije sam se bavio puno proizvodnjom krompira, radio sam za Holanđane, vodio sam ogledna polja za produkciju novih sorti i bio sam jedan od onih koji to radio im je Ministarstvo poljoprivrede. Zahvaljujući tom poslu obišao sam cijelu Dalmaciju, cijelu Hrvatsku, brojna područja. Držao sam predavanja o krompirima. U prvom dijelu, u drugom dijelu bio je držao predavanja o molitvi. Jer ako želite biti dobar proizvođač krompira i bilo čega drugog, morate znati dobro moliti. Jer ako dobro molite, onda doista vaše njive bogato rađaju. Sretno sam oženjen čovjek sa svojom ljubljenom Amerikom, imam za sad 4 djece. Najstarije je Miriam koja ima 20 godina, studira teologiju. Mihael ide u 3. srednje, Daniel 8. i Emanuel u 3. osnovne škole. Već 30 godina vodim različita edukativna predavanja i zajedno sa brojnim svećenicima brojne terapeutske seminare. Od 2010. godine zajedno s misionarima, zajedno sa Augustincima iz Sparinga, osnovao sam Međunarodno udruženje misionari božanske ljubavi. Otišli smo kod svetog oca pape Benedikta, koji je dobar prijatelj sa generalom Augustinaca. Iskazali smo mu naš rad, sve što radimo, i on je dao svoj papinski blagoslov na naš rad i počeo jako puno kaže za nas moliti, jako mu se svidjelo. Naime, suradnja koju imamo i rad koji radimo, urodilo je plodom da Augustinci imaju toliko zvanja da moraju širiti samostan, što je rijetkost i u Hercegovini i Hrvatskoj, da u nekom samostanu imate toliko mladića, 3 puta više mladih od 30 godina, ispod 30 godina, nego onih starijih od 40 ili 50 godina. Svaki od nas ima svoje probleme. Pogledajte osobu pored sebe. Pogledajte slobodno. Gledat ćete se večeras dosta. Moramo se naučiti gledati. Koga vidite? Kad dođete u dućan, onda ste kupci, kad dođete u doktora, onda ste pacijenti, kad idete na hodočasnicu, onda ste hodočasnici, kad idete u turizam, onda ste turisti, kad glasujete, onda ste glasači. I sve to djelomična istina. Ko smo mi u biti? Mi smo ljubljena Božja djeca. Rijetko kažemo osobi pored sebe. Rijetko kažemo obitelj jedno drugom. Ti si ljubljeno Božje dijete. Pa s tom evanđelskom istinom, večeras obradujte osobe pored sebe, recite osobi pored sebe, ti si ljubljeno Božje dijete. Ako se ne znate, upoznajte se. Upoznajte budućeg sveca, sveticu, nema smisla da ga upoznate tek kad dođete u nebesa, a ti si bio na onom molitvenom susretu u Širokom Brijegu, kad je mi ovodio, žao mi što se tad nismo upoznali. Kažite svojim osobi pored sebe. Bilo mi je zanimljivo na jednom seminaru u Kevnu, prišao mi jedan mladić i kaže, Mio, kak će biti ono upoznaj budućeg sveca, sveticu pored sebe? Ja kažem, idućem seminaru. Kaže, on, šteta, zašto? Pa oko mene same bakvice u drugom kraju dvorane lijepe cure. Pripazi, sinko, drugi put gdje sjedaš. Drago mi je da je večeras puno mladi. Svakog od nas muče određeni problemi. Određene spoznaje koje imam nisu pale s neba. Vi koji ste već čitali moju knjigu Tri koraka vjere, u kojem sam napisao patnju svog života, vidjeli ste kako me kroz patnju Bog vodio, učio, kako dublje molit, kako otkriva smisao molitve, snagu molitve, kako ustrajno molit. Pa počet ću redom ono najkraće, da ipak poučemo jedan koncept. Rođen sam katoličke obitelji, koja je počeo i maminoj liniji dala puno zvanja. Ali za vrijeme komunizma, vi dobro znate i ovdje u Hercegovini kakav je bio progon. Mi koji smo bili katolici, bili smo građani drugog reda. A zahvaljujući tom imao sam ja dva anđela čuvara, jednog od Boga, drugog od partije. Tako da sam uvijek dobro pazio što govorim. Prva kriza vjere je došla u moje 21. godini života. Moja baka i otac svršili su istu bolnicu, bolnicu Rebro u Zagrebu. Baka imala karcinom maternice, a tata ima komplicirane operacije na bubrezima. Na badnji dan 1981. godine posjetio sam ih u bolnici. Baka je umirala. Opraštao sam se od bake, znao sam da više neću nikad vidjeti. Onda sam došao kod oca koji se tresao od groznice.
i molio Bože, ako ti ima, taj dan je operiran bio, daj mi smrt, ne mogu više podnositi bolove. Sve se skupilo u meni. Zašto, Bože? Zar nije dovoljno što nas komunisti progone? Zar ćeš i ti udariti na nas? Oprosti mi, Bože moj, ali moja vjera ušla u krizu. Ti si rekao, kucajte, otvorit će vam se, tražiti, dat će vam se, pitati, dobit ćete. Molim te, ako ti stvarno postojiš, udjeli mi znak koji će mi uvjeriti da si ti živi Bog. Ako mi daš taj znak, ja ću ti potpuno posvetiti svoj život. Molio sam ostrajno 14 mjeseci. Nakon 14 mjeseci, 27.1.1983. godine, došao sam u Međugorje. Do tad sam bio, smatrao sam sebe dobrim katolikom, pun strahova. Nisam mogao prihvatiti svoj slabi bit, čelavost. Imao sam više kronične bolesti. Jako sam se bao smrti do te mjere da na pogreb nisam išao. Čudio sam se, dobro ako sam doista pravi katolik, zašto strahovi, zašto sebe ne mogu prihvatiti? Zašto nema onog pravog unutarnjeg mira? A svaki dan molim, svaki dan idem na svetu misu, molim krunicu. Nešto neštima. U Međugorju sam imao milost da budem prisutan na ukazanju. I dok su djeca vidjeli Majku Božju, ja sam prvi put u sebi čuo Boži govor, Božu riječ. Sine moj, ili ti jasno da je ovo moje djelo? Ili ti sad jasno da u životu nije najbitnije da li ćeš biti bogat ili siromak, bolestan ili zdrav, star ili mlad? I je najbitnije da nađeš meni u svom srcu, a onda u svijetu oko sebe. Želiš li biti sretan, sine moj? Da, Bože moj. Želiš li doći u nebo moje? Da, Bože moj. Bio sam presretan, ne zadugo. Imao sam djevojku s kojom sam planirao brak. Onda se sve srušilo. Najprije mu moj duhovnik proglasio ludim, pa savjetovao roditeljima da me vede na psihijatriju ili bar psihijatru. Četvrta Božja zapovjed govori o poslušnosti prema roditeljima. Otišao sam kod psihijatra. Pretpostavljam da se mnogi vas bili kod psihijatra, znate kako izgleda kad dođete na psihijatriju. 2,5 sata sam razgovarao sa psihijatrom. Svjedočio sam o onom što sam doživio u Međugorju. On je uvijek govori još. Ja sam nakon 2,5 sata rekao, više nema šta reći. On je raširio ruke, zagrijao me i kaže, hvala ti što si došao. Konačno sam sreo čovjeka koji je našao Boga, koji ima mir, pomogni mi da ja nađem Boga. Od tada više nisu slali psihijatru, pustili su me. Ali u moj život je došao nebit, ostavila mi je djevojka na dan zaruka. Počeli su noćne more, 6 mjeseci nisam spavao. U 6 mjeseci došao sam na jedan molitveni susret. Svi su pjevali, plesali, slavili Gospodina, a ja sam plakao. Rekli su mi, zašto mi plačeš? Ovdje je Isus. A kaže, znam da je, ali otkad sam ga ja našao u svom životu, sve mi ide naopako. Pomolili su se za mene i rekli su, proroštvo, spoznaju. Ljubljeni sine moj, još nisi otkrio koje karizme imaš i nisi se naučio s njima koristiti. Zato te đavo sad želi uništiti jer kasnije neće moći. Ja sam znao da sam po sakramentu Svete krizme primio puninu darova Duha Svetog. Znam da svaki od nas ima puninu tih darova. Ali nisam znao koji su sve to darove. Znam ne. On sam počeo intenzivno moliti. I kroz molitu se otkrilo služba oslobođenja, služba ozdravljenja, služba evangelizacije. Ne da sam molio sat ili dva vremena. Po 5-6 sati pred presvjetnim 7 mjeseci sve god se nije otkrilo. Kad pogledamo povijest Europe, onda ostajemo u šoku pred otkrićem da u 4000 godina povijesti Europe, samo 150 godina je vladao mir u cijeloj Europi. O svim ostalim godinama je vladao veliki i manji rat na području cijele Europe ili dijela Europe. Pogledajte, cijela Europa, samo 150 godina mira. A šta se događa u ratu? Kad pogledamo prvi i drugi svjetski rat, preko 100 miliona muškaraca je ubijeno na frontovima ili u logorima ili poginilo od različitih bolesti koje su harali u ratu, osim od tifusa. Poslije prvog svjetskog rata došla je Španjola, velika groznica, gripa. On je da je više žrtava nego čitav rat. A šta se događa kad dijete nema oca?
Majka ostaje sama. Ne može stići sve. Dijete nikad ne doživa onu ljubav oca koju bi trebalo doživiti. A da bi imali lakši put do Boga, ispravni put do Boga, da bi osjetili Boga oca i njegovu ljubav, potrebno da osjetimo zemaljsku ljubav svog oca, da osjetimo tu ljubav kroz koju nas ljubi nebeski otac. A da bi imali ispravan odnos s majkom Božjom, jako je bitno kakav je odnos s našom zemaljskom majkom. Jer je on blokiran. Ako smo u ranjenom odnosu prema svom zemaljskoj majci, onda ćemo imati teški odnos s majkom Božjom. Radio sam jedno istraživanje u Njemačkoj, Austriji, Hrvatskoj, Hercegovini. U svim župama gdje sam imao predavanje ili seminare, uvijek bih pokušao sabrati koliko je žrtava, koliko je muškaraca poginilo u Prvom ili Drugom svjetskom ratu, ili ubijeno u logorima, zarobljeništvu, streljano ili nisu podobni komunističkoj partiji ili nacističkoj partiji bili, ili nekoj drugoj partiji. Onda dođete do strašnih podataka da praktično rijetko naći župu u kojoj za vrijeme Prvog ili Drugog svjetskog rata nije zvono zvonilo mrtvačko bar jedan put jedno. Pa zamislite, u 3, 4 ili 5 godina rata 150, 200 muškaraca, 300 muškaraca poginu iz jedne župe. Samo se udovice povećavaju, broj udovica, broj djece koji su ostali siročad, broj zaručnica koje je ostalo bez zaručnika. Svaki put kad bi se oglasilo crkveno zvono, svi bi se tresli u selu. Pitali se, ko je danas poginio? Koga više me nema među nama? I samo se povećavao broj u cvijetu. Upravo te rane u kojima su poginili muževi i očevi, posebno u Prvom i Drugom svjetskom ratu, smatraju se u Europi najteže rane na području očinstva u povijesti Europe. Gdje posljedice osjećamo i dan danas. Imate čitave generacije koje su odgojene bez oca. Nikad neću zaboraviti jednu gospođu Njemačke, došla mi na seminar plačući. A bila tema baš molitva za rodoslovlje. Kaže, dragi mi, zamisli kako je meni bilo teško u mojoj obitelji. Bilo nas je 12 braći i sestara, 6 braće, 6 sestara. Jedan po jedan su braća odlazili na sibirski front i ginuli se. Kad je poginio 6 brat, otac je uzeo konop i objesio se u štali. Ostala je majka s nas, 6 malenih curica. Kako smo teško živjeli, probivali se kroz život. A šta ide dalje uz rat? Silovanje. Svaka vojska siluje. Kad je prolazila Crvena armija kroz Jugoslaviju, silovala je. Kad je došla armija u Austriju, gdje je prošla, silovala je. Kad je došla u Njemačku, silovala je. Ja po Austriji imam puno njemačkih seminara. Onda često puta zamolim župnike, dajte mi popis rođenih 1946. do 56. Zavisno dok su Rusi bili tim župama. U Austriji su bili 10 godina. Onda imate grozne podatke. Ne zna se ko je otac djeteta. Dijete kršteno, otac nema imena. Ili je žena silovana. Računa se u Njemačkoj da je silovano preko 5000 5 milijuna žena od Rusa. O tome se nikad ne govori, moralo se šutiti. A djeca koja su začete iz silovanja, nose traume kao i majke. Majka je doživjela traumu silovanja. Prihvatila dijete, ne način i osobu na koju je dobila to dijete. I kad molimo za takve majke, onda redovite imaju jako polne reakcije. Da molimo da mogu oprostiti svojim silovateljima. Svima onima koji su im dostojanstvo uništili. Često puta su te žene bile čak i u logorima, zatvorene, pa silovane više osoba. I dok god ne oprosti se i silovateljima, ne mogu imati mir. U Sloveniji, kad sam na seminaru molili za jednu djevojku, rekla je, dragi mi, ja te ne čujem i ne vidim. A bila ispred mene do prije 10 sekundi i čula i vidjela. Onda sam ju pitao, dobro, gdje je problem? A ne šutila, nije mogla govoriti. Imala je papir i tamo je pisalo u jednoj rubrici bolna sjećanja, silovana dočuha, 2 polubrata i 3 susjeda. To je bio ključni problem. Nije mogla prostiti, teške rane. Bilo je potrebno 6 mjeseci molitve da dobije milost da može oprostiti. Da može baš ono reći od srce opraštan. Da može prihvatiti svoj život nakon silovanja. I kad je to učinila, završila je teologiju, otišla u redovnice, se posjeti onima koji su doživjeli slično zlostavljanja kao oni. Ja sam kroz
30 godina upozna jako puno žena koje su zlostavljane. Ne samo od vojske, ne samo od nekog na ulici, nego od člana vlastite obitelji, svih očeva, djedova, rođaka, stričeva. To je strašno koliko se kriju tajne patnje našim obiteljima. Sa dragim mojim prijateljem Frasmiljanom Draganom Kožulom imao sam puno seminara po Njemačkoj, po Hrvatskoj, Bosni. Puno puta bi molili. Kad smo imali seminar za Pume, koji boli od profesionalne vojnike iz Vukovara, iz Varaždina, koji boli od PTSD-a, bili smo kapeli, bile na zidovima 100 slika poginulih vojnika, u kapeli 100 osoba koji imaju PTSD, i svi su rekli samo jedno, razmišljam kako oduze sebi život, a da moja obitelj ne pati. Svako malo neki branitelj oduze sebi život. Nisi mogao nositi sa traumama koje rat ostavili u srcu. Gledao sam jedan dan, dva dana, ta ozbiljna lica. Ima sam osjećaj da ne mogu doći do njih, da neću moju riječ. Riječ ono koji upućuje ime Božje. Drugo večer sam rekao, Gospodin, idem kući. Ne mogu, ovo preteško je. Gospodin je rekao u srcu, idi. Ja, možeš ići. Ja nikoga ne silim da radi na mojoj njivi. Ali prije nego doneseš konačnu odluku, zapitaj se, sine moj, u kakvom će svijetu živjeti tvoja djeca i da li će ga uopće biti? Tad sam imao dvoje djece. Sam zamislio da neko sile moju čerku Mirjam. Rekao bi, Bože, zašto si to dopustio? A šta bi Bog rekao? A sine moj, dao sam ti karizme, zašto ih nisi koristio? Zašto si bio pasivan u svom životu? Gorko sam zaplakao i vratio se natrag. Idući dan se sve promijenilo. Vojnici su se otvorili, počeli su se rađivati, radost je ušla u njihovo srce i koliko mi je poznato, niko od njih nije oduzeo sebi život. Već 10 dana kasnije imao sam sa Frasmiljanom seminar u Banja Luci kod biskupa Komarice, Franje Komarice. I nakon seminara on me pozvao da dođem u njegovu sobu. I rekao mi, poglede, dragi Mijo, na ovom zidu su vojnici ubijeni za vrijeme Drugog svjetskog rata i komunističkog režima. Bio je zid pun slika, uglavnom mladih svećenika. Onda je pokazao drugi zid. Ovdje su svećenici ubijeni za vrijeme zadnjeg rata u Bosni. Onda je pokazao dva prazna zida. I rekao, ova dva prazna zida čekaju nove ratove ako mi katolici ne izvršimo svoje poslanje. Onda mi je dao blagoslov i rekao, idi ljudi ustraje na Božoj njivi, druge potiči da radi na Božoj njivi, jer potrebe su velike. Ali malo onih koji stvarno žele raditi, posvetiti se na bilo koji način, bez obzira da li se radi o redovnicama, svećenicima, ili nama koji smo pozvani kao laici da budemo aktivni u svojim poslanjima i da svjedočimo Krista. S kojim pravom možemo vjerovati da ćemo živjeti u miru? Na osnovu čega mogu graditi kuću za svoju djecu, za svoju unučar i misli da će biti u miru? Ako sam ja sam prošao jedan rat, moj otac 2, moj djed 2. Jedino ako se čvrsto ukorijeni na Isusa Krista. A što to znači? To znači postići ono jedinstvo s njime, za koje Sveti Pavao kaže, ne živim više ja nego Krist u meni i ja u Kristu. To znači dopustiti Isusu da gleda kroz tvoje oči, da grli kroz tvoje ruke, i da ljubi kroz tvoje srce. To znači da ljubiš prvi, uvijek, u svakoj situaciji. Ne one koji te ljube, njih je lako ljubiti, nego oni koji ti zavide, koji te ugovaraju, koji te žele ubiti, koji svašta protiv tebe lažno svjedoče. Njima doni Božu ljubav. Pokaza da ih ljubiš u njihovoj griješnosti, u njihovim slabostima. Ne svojom ljubavlju, nego ljubavlju Božom koja je u tebi. Jer svakog od nas Bog neizmjerno ljubi. Za svakog od nas Krist je dao na križu svoj život. Za svakog je raspet, nije za Miju samo ili za tebe ili njega. Za svakog od nas. Sa smrću na križu doprinio 3 ropstva. Ropstvo smrti, Sotone i grijeha. Da nijedan koji vjeri u njega ne umre nikada. I zato Krist je naše ruke. Kad sam imao seminar u Rumunjskoj, bilo je oko 600 ljudi u sportskoj dvorani, u 5 dana su se prijavili, 3 mjeseca prije seminara, nisu mogli stati u crkvu, pa su se preselili u dvoranu. Onda je jedan mali u srcu osjetio poziv, zagrli osobu pored sebe, onda rekao Isusu, pa ti si Bog, ti si sve moguć napraviti to, ti.
da mi se reka, ja jesam sve mogući, ali želim to učiniti kroz tvoje ruke. Onda dobiva da ide po dvorani i da gleda osobe koje su nemoćne, koje su bolesne. Osjeti takvu radost u duhu, takvo veselje. Shvati koliko je vrijedan svaki život, pa tako i njegov život. I prestaje živjeti vječno i počeje živjeti onako kako nas Bog poziva. Ko su sveci? Jer vidite ko sveca budućeg ovdje među nama. Sveci su jedini normalni ljudi koji su živjeli na ovoj zemlji prije nas. Sad pogledajte dobro, jer vidite koga smatrate da je normalan u dvorani. Jer osoba pored vas normalna. Ako je, onda treba živjeti sveto. Ako nije, onda znači da živi u grijehu, da se treba ostaviti griješnog puta i počne živjeti sveto. Šta su radili sveci? Ponavljam, ljubili su prvi, praštali su prvi. Je to teško? Ja znam da nije, pogotovo u braku. Pogotovo ako imate svekrvu ili punicu, onda je jako teško. Ali zato je brak za kamena posvećenog života. Naravno, nikad nije ništa lako. Najteže je ljubiti sebe. Najteže je prihvatiti svoju griješnost, svoje slabosti. Najteže se suočiti svojim griješnostima i slabostima. I poput svetog Augustina udara se u prsa, mea culpa, mea culpa, mea maxima culpa, uvika. Mi lako primijetimo slabosti kod drugih, ali svoje teško. A trebali bi baš obrnuto. I ja sam takav bio. Ja sam vidio što ne valja kod ljudi, a mislio ja sam dobar. Kad sam počeo raditi na sebi, onda sam vidio koliko sam daleko od onoga kakav bi trebao biti. Kad sam imao krizu u braku, onda sam htio svojoj ženi reći, znaš Erika, to i to moraš promijeniti kod sebe, inače ne štima. Ti si kriva što brak ne funkcionira dobro. Ja sam dobar. Da sam se pomolio i pita Isuse, šta ti kažeš, kako da postupim? Isus mi je rekao, napišem pismo, počni ovako. Ljubljena moja Erika, hvala ti što me ljubiš. Usprko svim mojim slabostima i manama, hvala ti što si još uz mene. Svom ljubavlju, dobrotom i molitvom. Pomozi mi da popravim. Onda sam taksativno nabrojio u čemu nisam dobar muž, dobar otac, svjedok vjere. Ono, golu istinu. Što treba promijeniti? Skratiti gledanje televizije, skratiti beskorisne razgovore, skratiti beskorisne kave. Više priča s djecom, više priča sa ženom, pojačati obiteljsku molitvu i tako redom. Sam to sve lijepo napisao i dole tu je zahvalni muž. Sam stavio na noćni ormarić, zapravo u kuhinju. Idući jutro se Erika nije htjela nikako probuditi. Nisam se htio nikako probuditi, Erika je otišla u kuhinju. Kasnije kad sam došao, nije bilo pisma, mislim sam uzela ga ona. Sad sam očekivao u podne ručak, reći ona, dobre mužu, ajde idemo, ovo kod mene neštima. Ali ništa se nije dogodilo. 3 dana ništa nije govorila. Onda sam sve prokopao u kuhinji, da slučajno pismo nije palo, a nigdje ga nije bilo. Pa sam pitao djeci, ste našli koje pismo, nisu ništa. Onda sam čekao, 7 dana je prošlo. Onda jedno jutro se moja žena nije htjela probuditi. Bilo jasno, došao sam u kuhinju, našao sam pismo i pismo je baš točno napravilo ono što je meni smetalo, ali sad je ona ušla u svoje srce i vidjela svoje slabosti. Isus nas uvijek, i baš to se napisala. Isus nas uvijek poziva da uđemo u svoje srce. Gospod Međugorju kaže u više navrata, ja sam bila prvi tabernakul Boži ovdje na zemlji, ovdje sam da pomogne vama da postanete tabernakuli mog sina. Da moj sin prebivo vama, da budete svjedoci vjere, da oni koji nisu poznali njega po vama spoznaju da je živ jer živi u vama. Treba očistiti štalice svog srca, prijestolje svog srca, da doista budu jasnice Boga svemoguće. To ja ovako, nije. Treba umrijeti svojim griješnostima, sklonostima, svemu svom neredu i ući u Božji red i sklad na području materije, duha, i transcendencije. Treba se ostaviti griješnog života. I upravo o tome želim večeras govoriti. Ovo je godina posvećena ženama, majkama. I da nije majke, ne bi nas ovdje večeras bilo. Bog je Boga na bezbroj načina učiniti da se stvaraju djeca njegova. A tu radost njih ti ostavi za sebe samo, nego na jedan način, slikovito kazano, podijeljuje sa braćim drugovima, sa mužom i ženom.
da u zajedništu s njime budemo sustvoritelji novog života, ljubljenog djeteta Božijeg, budućeg sveca, budućeg stanovnika neba. To je neizvješeni dar koji nam je dan, ali mi ga ne znamo cijeniti. Ne znamo ga vrednovati. I danas se sve zapravo čini da se uništi dostojanstvo žene i majke. U 11. mjesecu bio sam u Mađarskoj, imao sam seminar. I zadivio sam se kad su mi brojne žene rekle, majke, vidio sam dosta trudnica na seminaru. Predsjednik Orban je donio takve divne zakone za majke, da su mnoge žene dale otkaz u firmama i posvetile se rađanju i odgoju djece. Jer više zarade kao majke, koje su majke koje rađaju, odgajaju djecu, nego da gdje rade. Posebno muževi su oslobođeni od brojnih poreza. I Mađarsko se postepeno događa baby boom. To me zadivilo. Zadivilo me kad mi je predsjednik Mađarske vlade, bio sam njegov, on je bio domaćin, kad smo molili i rekao, mi u vladi svaki dan molimo himan Duhu Svetom i molitvu Svetog Mihaela. Zadivilo me kad mi je rekao da 60% škola u Mađarskoj drže katolici i protestanti. Zadivilo me kad sam vidio kakav vjere u tom narodu, koji želi sačuvati svoju vjeru, svoju kulturu, naravno svoju naciju i sve ono što je kršćansko među njima. Zadivilo su me crkve, koje su puno veće nego kod nas. Zadivilo me koliko ljudi dolazi. Kad sam imao seminar u Rumunjskoj, nisu došli samo katolici. Došli su i pravoslavci, došli su protestanti, došli su unijati. I svi su klečali pred presvjetim, svi su molili Gospinu krunicu. Danno noćno, jer smo po danu imali svetu misu, krunicu i predavanja, po noći cijelo noćno klanje. Gdje god idem po svijetu, posebno u Japanu, na moje seminare dođu budisti, šintuisti, dođu svi oni koji traže istinu, jer žele otkriti istinu i ne gubi svoj život. Ako tražite istinu, ako tražite Boga istine, Bog se otkriva. Samo je pitanje ili mi iskreno molimo, ili iskreno tražimo, ili iskreno zazivamo. I ovdje svim ljudima koji sumljaju u svoju vjeru, kažem jedno, nemojte moliti za drugo, da molite za svoju vjeru. Nikad neću zaboraviti jednu gospođu iz mog kraja. Došla mi je da se molim za njenog oca koji umire od ciroze jetre. Doktori su rekli da ima kratko života od 1-2 dana da je gotov. Ta žena je rekla, mi od 30 godina molim za svog oca. Moliti, ja sam rekao, gospođe, vi vjerujete da se vaš otac može obratiti? Ona kaže, pa 30 godina vjerujem, pa ne znam više vi. 30 godina molim, ne znam da li vjerujem više. Je li moguće to Bogu? Rekao sam, molim vas, nemojte moliti više za obraćanje svog oca. Molite za svoje obraćanje, da povjerujete da je Bog sve mogući u toj situaciji. Što je korist moliti ako ne vjeruješ? Što je korist pitati od Boga, tražiti od Boga ako ne vjeruješ da će ti dati i te ljubi? A rekao sam, ja ću postiti molit za obraćanje vašeg oca. Rekao sam, dajte mi adresu. Dala mi adresu. 3 dana kasnije došao sam na adresu. Dočekao me čovjek krupni od mene. I rekao mi, što ti tražiš? Ko si ti, ne poznam te. Sam rekao sam, Nil Barada, što hoćeš? Pa Bog me poslao tebi da ti kažem da su ti dani života odbrojani. I prije nego što dođeš njemu na sud, želi da primi sakramente umirujući. Tako da se pomiri sa sobom, sa svijetom i s njime. Čovjek me pogleda oštro i rekao, pre 60 godina ja sam raščistio sa Isusom Kristom. Moj Bog je komunistička partija, on je smisao mog života. Sam rekao, dobro. Ja sam kao prorok učinio ono što sam trebao, inače da nisam vam došao i rekao riječ Božju, bio bi odgovoran za vašu propast. Idem kući, ako što dobim, doću ponovo. Sutra dan sam došao ponovo, ovaj put je čovjek bio mekši. Pitao, šta sad hoće tvoj Bog? Ja sam izvadio blagoslovnu svijeću i rekao, prije će ova svijeća, prije će vaša duša napustiti tijelo, nego ova svijeća izgori do kraja. A u blagoslovinu krunicu Isus želi ga imati u rukama kad bude duša napuštala svoje tijelo. Čovjek mu pogleda u čudu, svijeća nije bila ni velika, ni puno debela. Ja sam ga pitao, može li doći katolički svećenik bar da vas blagoslovi? On je rekao, može, nek dođe u civilu, po mraku, da ga niko ne vidi.
Inače sam došao sa kanalnikom Trogirske katedrale, don Gran Citanićem. I čim smo došli, čovjek se počeo ispovijedat. Lonio krokodilske suze. Oplakivao je 60 godina svoje griješnosti. Ja sam prišao u drugu prostoriju. Samo sam čuo kako jeca taj starac. Kasnije mi izgrlja. Zahvalio što sam bio ustrajan. Sutradan sam došao ponovo. Rekao sam, nisu želio da se posjetite srcu njegovu i srcu njegove majke. A taj starac je veselo digao svoje stare ruke pri smrt. I rekao, ako treba, dovedi mi oca biskupa i svetog oca papu, ne želim u pakao, želim u raj. Idući dan se preselio u vječnost, svijeće još 2 sata goriva nakon njegove smrti. U svom životu ispratio sam brojne ljude od oči na Bogu, sve svoje obitelji, preko 20 članova svoje obitelji, sve svoje stričeve, roditelje, bake, djedove. Svi su umili pomireni s Bogom. Vjerujem da molite bar jednu krunicu dnevno. Kad molimo svetu krunicu, mi svakoj zdravoj Mariji blagosljivamo Gospu, blagosljivamo Isusa i molimo Gospu da bude uvijek s nama i na času naše smrti. I to se stvarnosti događa. A šta Gospa čini? Kad neko kaže to osobi pored sebe, hvalim Isus i Marija. Je li vam osoba odgovori da je? Kad mi kažemo Gospi, blagoslovljena ti među ženama, ona kaže blagoslovljena i ti, ili blagoslovljen ti, sine moje, blagoslovljena ti, čeri moja. Kad kažemo i blagoslovljen plod utrobe tvoj Isus, mi blagosljivamo Isusa, Isus blagosljivlja nas. Koje li sreće nebeske? Mi imamo milost da blagosljivamo Majku Božju i Boga samoga. I Sveti Mariji stavljamo se po njim zagovor. Zamislite kad nekome 50 puta danas nešto kažete i zamolite ga. On učinit će nakon prve, nakon druge, treće. Ne može da to ne učinje, nas ljubi. Mi Gospu stalno zazivamo, budi majko uz nas. I on je tu, grli nas svojim majčinskim plaštom. I što se događa u smrtnom času? Gospa dolazi s anđelima i svoje pratnje da nas otprati u nebesa. Kad sam spremao za smrt baku po mami, sam rekao, bako, gotovo, došla je Gospa s anđelima. Ona kaže, jedna čekam, digla je ruke sve staračke. Doživjela je 93 godine, 20 godina bila udovica, 3 godine slijepa. Jučer je bio župnik, dao mi svetu ispoj, svetu pričest i bolesničko pomazanje. 2 dana kasnije nepuna priselila se njena duša u nebo. Dok smo molili uz njeno mrtvo, ali najsmijano tijelo, njena ptičica je prekrasno pjevala. A ja sam čuo baku u nebu kako govori, Antone moj, kako si lijep. Antone moj djeda, njen suprug, 20 godina ranije umro, bio je visok oko 1,60 m i toliko težak. Nije bio uopće lijep, ali on je u nebu rekao, kako si lijep. U nebu ćemo imati proslavljeno tijelo. To je onako tijelo čisto i svijeto kako bi imali ovdje na zemlji da ga grijeh nije unakazio. Što želim kazati, ljubljeni moji? Svaki život ima svoj početak zemaljski i svoj kraj. Koliko god se trudili da sačuvamo život, da ga produžimo, dolazi kraj. Kad će Bog poslati svoje anđele i reći, ili kroz šapat vjetra, da će najjasnije osjećati u srcu, gotovo je. Gotovo je, dijete moj, ispunilo se vrijeme, doći k meni. Blago tebi ako živiš za taj čas. Svetci su živjeli za taj čas, odnosno uvijek su bili spremni za taj sveti čas odlaska Bogu. A mi uvijek odgađamo. Uvijek imamo priješćini posla koje treba obaviti, a ne sredimo svoj život da bi doista živili sveto. Svetci su svako jutro postavljali jedno jednostavno pitanje sebi za vrijeme svog zemaljskog života, koji je cilj mog današnjeg dana, nebo. Najveći dok su radili spisavijest, govarali su koliko su bliže tom cilju. I kad tako idete gledat, onda ćete se najveće stvarno zapitat, je li bolje da gledam televiziju, je li bolje da idem u sportsku kladionicu, u birtiju, diskoteku, ili da uzmem Božje riječ, čitanje, ili molim se biti ili krunicu. Šta je bolje? Po plodovima se raspoznaje stablo. Prošle godine sam putovao s jednom gospođom iz vaše zemlje, slučajno smo sjedili u avionu jedno pored drugoga, i pitan, čime se bavite, gospođo? Ona kaže, imam sportsku kladionicu. A kaže, kakva je to kladionica? A tu su ti, sinko, ona kaže, sinko moj, aparati za kockanje. A kaže, koliko radite? A kaže, 365 dana u godini, 24 sata dnevno, i u prestupnoj godini 366 dana.
Svaki dan, non stop, besplatna kava, a kaže, ljudi dolazi unutra, neki ostaju po dan, dva dana unutra, žene se još gore nego muškarci. Ja se pitam, ne znam točno koliko stotina sportskih kladionica ima u Hercegovini, ali vidim da ih ovdje po vašim gradima jako puno. Ali nisam vidio nigdje u Hercegovini da ima crkva koja je danonoćno klanjanja. Nisam vidio da ljudi prije posla trče u crkvu da se pomole Bogu, a u mom kraju, ujutro prije posla, ili dobiti ritual, idem u sportsku kladionicu, već u 5-6 sati baciti malo na poker aparat, da olakšam žep za koju stotinu kuna ili eura. Ovisnost, sve veća, gora. Ja gledam u Njemačkoj što se događa i u Austriji. Njemci su stranci uvijek za korak ispred nas, i ono negativno i ono pozitivno. Ima puno seminara, volite mi susreti seminara obje zemlje za mlade. Šta mi kaže doktori kad s njima razgovaram? Da su psihijatri pune mladih ljudi od 18 i 20 godina. Bilo da se radi o narkomanima, alkoholičarima, oni koji su potpuno pukli radi bilo hedonističkog načina života. Kaže, to je prvi problem. Drugi je da nema obitelji koja u širem srodstvu nema nekog ko nema silu, ili bar 3-4 osobe koje nemaju neku težu spolnu bolest. Kad sam istraživao u Hrvatskoj, po onim podacima koji su dostupni, 48% ljudi u Hrvatskoj koji su spolno aktivni imaju jednu ili više spolnih bolesti. Kad sam radio ankete među mladima, a radi se o mladima koji idu u crkvu ili koji su se obratili pa idu u crkvu, anonimne ankete, s koliko ste partnera do sad imali odnose, to su grozni podaci. 5, 10, 15, 20 i Bože sam čuje koliko još više. Negdje se popinje i preko 100. Pa pitan se šta ti mladi ljudi rade od sebe. Ako vam neko 100 puta različito osoba stisne ruku, svako ostavlja otisak dio sebe i ćete prati ruku. Osjećate se neugodno, pogotovo ako neko ima znojene ruke ili neoprane ruke, nečiste ruke. A što se događa na području spolnosti? To je odnos dva života. Dvije rijeke života se stapaju u jednu. Sve što je u meni prelazi u onu osobu i obrnuto. Ako je prokleta, prokletstvo prelazi na mene. Mi imamo brojne slučajeve mladi koji su prokleti. Zašto su imali odnose s osobom koja je prokleta? Ne možete biti zaštićeni u vjeri ako živite u grijehu. Imamo brojne osobe koje imaju demološke probleme u Europi. Ne zato što su prizivale demone ili nešto radili protiv prve Božje zapovjedi, nego su spolno griješili protiv satanistima. I znali su, a mislili su da to nije opasno. Sreo sam brojne žene koje imaju noćne more, otkad, dok su spolno griješile. Ja radim s dosta prostitutki, dolaze na seminare, tražu pomoć. Pitao sam jednu našu koja je radila u Amsterdamu, doveo je svećenik egzorcist, da mu pomognem u rješenju slučaja. Pitao sam je, dobro, ikad lijepo? Kaže, nikad. Ali mi je zadovoljstvo kad mi dođe neki katolik koji ima bar troje djece koje nikad ne prevario ženu. Uživan, što sam govorio da u grijeh, i stala između njih dvoje, stala na kraj njihove bračnoj vjernosti i sreći. Kad je počeo svećenik molit, egzorcizam, radi se službenom egzorcistu, da ono vidje muškarci što je izvodilo njeno tijelo, ne znam da li bi u WC 3 dana otišli od straha. Stravično. Demoni se spolnim putem prenose, griješnim putem. Mi imamo probleme kod mnogih bračnih parova. Nisu se ispovedili prije braka, nisu išli u čistu brak, nisu ispovedili grijehe po broju i po vrsti. Da djeca imaju reakcije. Da uvijek savjetujem roditeljima tim. Ne treba za dijete ništa posebno, moli, vi se trebate ispovjediti, vi se trebate pokajati, vi se trebate očistiti. Napravimo svadbe kao da je glamur. Na banka, 200, 300, 500 zvanika, a ne stignemo se ispovjediti kako treba. Ne stignemo duhovno obnovu, pročisti svoje srce, ući u mir Boži. Ja dosta radim s narkomanima. Ono što sam otkrio raditi s njima, a vidjeli ste od negdje 80. godina i u Hrvatskoj, i u Hercegovini, i u Bosni, cijeloj Europi, pošasti narkomanije. Kad sam ja bio tineđer, u Trogiru je bilo 2 narkomana.
a sad po anketama koje se provode po školama, preko 50% srednjoškolaca bar jedan po mjesečno konzumira neki vid droge. To ne govorim o onima starijima. Majke mi često pitaju zašto je moj jedan sin narkoman, drugi nije. Tako je bilo kroz zadnjih 30 godina, sad nažalost 600 puta svi oba. Ali ono što smo vidjeli u istraživanjima koje smo provodili, 90% narkomana su djeca začeti iz abortusa ili korištenja abortativnih sredstava, anti baby pilula, spirale. To je strašno. Što se događa ako žena napravi abortus? Ovdje dosta majki. Abortus je bojstvo, ubijati dijete po svojim srcem. Vaša utrova postaje stratište gdje se ubija plod vaše ljubavi s vašim dopuštenim pristankom. Neka se to zvalo čišćenje. Neka se čak u medicinskim enciklopedijama do 50. godina prošlog stoljeća u nekoj literaturi govorila to su nakupine tjelesnih stanica. Krivo se govorilo. Jer Biblija jasno govori da smo osoba od trenutka začeća kada nam je Bog dao dar života. Da smo kompletna osoba, samo se tijelo razvije. Mi pamtimo koron mozga stanicama tijela i duhom od trenutka začeća. Dnevna i umjetna je oplodnja bila oplođena 9 jajnih stanica. 3 su oračeni u utrobu majke, a 6 ih je smrznuto. Od te 3 rodila se jedna djevojčica i kad je progovorila, prvo što je rekla, draga majko, moramo nešto učiniti hitno za onih 6 mojih braća i sestara koji su ostali u hladnom spilju. Djevojčica je rekla točan broj i mjesto gdje se nalaze njena braća i sestra. Doktori su ostali u šoku. Od 100 djece začete umjetnom oplodnjom, po podacima koji su na raspolaganju, rodi se samo 6. Mnoge žene daju da se oplodi više jajnih stanica njihovih. Ta djeca ostaje smrznuta. I znate što se dalje radi s tim oplođenim jajnim stanicama koja su djeca? Ako majke ne dođu po njih, zavisno koje se ustanovi radi, u kojoj evropskoj državi, neke čuvaju stanice 6 mjeseci, najduže 3 do 5 godina. Izvade se iz frižidera, odmrznu, poluju najgorim kiselinama, onda se baci ili u kanalizaciju ili u smetište. Da imamo zdrave duhovne uši i oči, kad prolazimo pored bolnice gdje se čuvaju smrznuta tako djeca, čuli bi njihove krikove i vapaje. Ali smo jednostavno zaglušili se, nismo u duhu. To je stravično što se čini s djecom. Ja nisam protiv životinja, imam puno životinja doma. Ali bolje su zaštićene životinje nego djeca pod majčinim srcem ili djeca začeta umjetnom oplodnjom. Stravično li istinito. Danas se u jednoj godini ubije više djece pod majčinim srcem nego se rodi, nego je poginulo svim ratovima 20. stoljeća. Nažalost, u brojnim europskim zemljama više se abortira djece nego se rodi. Uopće nije u privatnim klinikama nužno da se radi popis kad je koja žena učinila na abortus. To ide na čišćenje. Kad je moja Erika išla na pregled, kad sam čekao u čekovnici, pored mene je došla jedna djevojka trudna i rekla je ovdje košta abortus 900 kuna. Jeftinije nego kod drugoga, tamo je 1200, zato sam došla. Sad neko rodite to djete, mi ćemo ga uzeti. Ne, ostavi mi dečko, želim mu sve cvjetiti. Kasnije će proradi savjest, psiha. Što se događa kad se ubije dijete pod srce na bilo koji način? Ostaje rana, ostaje grijeh, posljedica grijeha, ne samo na ženu, ne samo na majku, nego i oca djeteta. I po istraživanjima doktora u Americi su ustanovili da 10 puta veći broj suicida kod žene i djevojaka koje su učinile abortus nego kod normalne populacije koja to nije učinila. A šta se događa dalje? Svi mi imamo kuće, sobe, svi spavamo u sobama, živimo u stanovima. Bili živjeli u stanu gdje ubija vaš brat ili sestra? Više njih. Teško, ne bi. Jer zidovi su puni krvi. Odjekuje taj krik djeteta. Sad zamislite kako se razvija u utrobi tako ranjene žene djetetu. Ne razvija se normalno psihofizički. Iako poremećaj nije vidljiv fizički, on je ostao unutra psihi, u duhu.
I ta djeca kad se rode, ako nisu u vjerskom duhu odgojena, nisu krštena, nije moljeno na njima, posebno moljeno, ako nisu majke prikazali sve te misli i očevi, ako nisu najprije spovedali taj grijeh abortusa, onda prikazali sve te mise za posljedice, da sam i lile posljedice, čak i primiti bolesničko pomazanje, obnovili bračni savez, taj grijeh razara obitelj. Dijete pati, traži pomoć, gdje? Tamo gdje je najgore, u drogi, alkoholu, seksu, okultnoj glazbi. I se više tone, i se ne osjeća psihofizički sigurno, stabilno, labilno i traži neku sigurnost. Ako ne nađe sigurnost u Kristu, a kako će ga naći ako roditelji ne žive u vjeru, onda će ga naći ono što je surogat, ono što je obmana, ono što je laž i se više će tonuti. I zato kad mi dovedu dijete na seminar, onda pusti dijete na miru i posjetim se roditeljima. Na djetetu se vidi kako su živjeli roditelji, koliko su živjeli doista sveto, a koliko su bili daleko od Boga. Ljubljeni moji, nikad nemojte zaboraviti, imamo samo jedan život, ovaj život. Ja sam se rodila na stotine tisuća ljudi kroz svoje seminari, molitvene susrete. Godišnje prođe oko 10 000 ljudi na 3 kontinenta. Bolne se priče što ljudi čuju. E da mi je bila ova pamet, e da mi to neko prije rekao, e da sam to znao. Nikad tako ne bi živio, nikad tako ne bi griješio, nikad. Problem je da danas bojimo se govoriti istinu. Bojimo se da će neko nešto reći protiv nas, da ćemo biti obrukani, popljuvani. A mi smo dužni reći istinu. Ja se s pravom pitan, ima 4 djece, s kim će se ženiti moja djeca? U mom kraju kad se oženi 2 mladih, onda kažu, Bogu hvala, njeno ni narkoman, bit će dobro. Ne pita se više ima koji školu, ima zanak, jer šta radi. Nego Bogu hvala, nije narkoman. Koliko nisko smo išli. Kad pitan ginekologe, bez obzira da li su vjernici ili ne, jer držim seminare mladima, moram otvoreno govori o spolnosti, držim seminare ne onima koji su samo katolici, nego koji su muslimani, budisti, šintuisti, koji su ateisti. Držim seminare o zdravlju. Pitam doktore, kako je najbolji živi spolnost? Je li dobro prije braka mijenja partner? Je li dobro biti nevjeran u braku, odnosno, aj malo probati iskustvo s drugim osobama, grupni seks? Ono što ovaj svijet nudi, duh ovog svijeta, što je popularno na televiziji, na filmovima, sve svaki dan što vidimo, griješno i nemoralno. Svi doktori, bez obzira da li su vjernici ili ne, kažu isto, idealno bi bilo živjeti predbračnu čistoću i bračnu vjernost. Idealno bi bilo ako se želi sačuvati biološka plodnost i zdravlje čovječanstva. Svi ostali principi života spolnosti vode do širenja spolnih bolesti, širenja neplodnosti i do izumiranja ljudskog roda. Zato, dragi moji, ako želite da vaša obitelj, vaša potomstva budu sveta, da budu biološki zdrava, duhovno zdrava, psihički zdrava, onda morate početi od sebe. Jer sve ono što vi proživljavate, prenosi se na njih. Ako vi živite griješno, nemoralno, ne možete očekivati svetost od svoje djece. Jer duhovi koji tlače vas, prebacit će se na vašu djecu. Jer ako je vama griješnost normalno stanje, onda će biti još normalnije vašoj djeci, još će više griješiti. Ali ako se vi ljubite, ako vi molite, ako vi sveto živite, ako djeca vide da se roditelji ljube, da blagoslive jedno drugo, da ujutro majka i otac mole da blagoslive jedno drugo, da imaju vrijeme za drugo i vrijeme za Krista, ako vi molite anđeo gospodnji kao bračno drugovi, brzo će vam se priključiti vaša djeca. Ako vi navečer sklopite ruku na molitvu, možete i sjest, ne morate klečati, onda će se priključiti i vaša djeca. Zašto? Jer djeca vjeruju da roditelji znaju najbolje. I ako ste vi u miru Kristovu, onda će taj mir se više ispunjati vaša srca i blagoslovi i plodovi Duha Svetog koji imaju, sve više će se otvarati. Jer ono sad Duha Svetog će ih ispunjati i spoznavat će kako je lijep život u Kristu. Ako vi kao roditelji, posebno očevi, svake nedjelje, a možda i kroz tjedan, idete na svetu misu prvi isključen, onda će vas slijediti djeca. Ali ako vi ostanete vani, ne idete u crkvu, da ostanete izvan crkve, da pričate s drugima i zapalite. To mi najgore kad vidim ljudi na svetu misu dođu, onda pričaju,
ispred crkve mobitele pič, na mobitele razgovaraju, pišu poruke. Ako to djeca vide da se vi tako ponašate, da će se oni početi tako ponašati. Što žene reći? Zapitajmo se, ljubljeni moji, u kojoj smo mjeri svjedoci Evanđelja Kristove ljubavi? U kojoj mjeri? U knjizi svog života se napisao na koji način je čudesno Bog je ozdravljao moju djecu. Čudesa su normalna stvarnost. Bog stalno čini novo. Idući trenutak ne postoji, sutra ne postoji, Bog stvara sutra. Bog sve stvara. Za koga? Za nas, za našu radost, našu ljubav. Da u svemu stvorenom otkrijemo njegovu milosrdnu ljubav, njegovo djelo, pečat njegove ljubavi i stvaralačke moći. Mi u molitvi možemo proći kroz svoj život. Možemo ući u povijest svog roda, povijest svoje zemlje, povijest svog naroda, ali možemo ući u svoje faze svog života. Svi oni trenuci bole i patnje koje smo mi proživili, ako nisu sadržani u Kristu, prenijet će se na naše potomstvo. I u Hercegovini je bio rat, i u Bosni je bio rat, u Hrvatskoj je bio rat. U svakom stoljeću, kad gledate, po 2, 3, 4 rata, sve to ostalo nataložilo se. Brojne bolesti, poplavljene, maštine, potresi, sve ostalo. I danas se događaju bolne tragedije obiteljima. I sve to mi pamtimo. Sve više djece s poteškoćama u razvoju. Sve više djece koji su autisti. Svaki stres koji proživi majka prenosi se na njeno dijete. Baš svaki. Ako majka proživlja, dijete obično, kod djece se u prvih 8 tjedana razviju svi organi. Tad majka ne zna da je trudna, majka je užurbana, ne misli na to, a dijete to treba počinjak odmor. A mi imamo neki tempo života, premalo odmaramo, premalo molimo, premalo imamo vremena za sebe. I stalno smo u stresu, stresu na poslu, stresu u kući. U svakom lunarnom mjesecu dalji stres svaki pojačava tu težinu, težinu stanja i blokira normalni razvoj svakog organa. I sad zamislite, ako genetski imate osjetljivost na srce već, sklono srčanim bolestima, ako se neki stres dogodio vašoj majci do koja se nosila po srcem, u onom trenutku kad se razvijelo srce, onda ćete imati još otežavajuću okolnost, još veću sklonost za srčanu bolest. I tako za svaki organ. Mi s molitvom idemo i molimo Krista da prođe čitav naš život. Ulazimo u svoje začeće, ulazimo u vrijeme pod majčinim srcem, rođenje, djetinjstvo i molimo Isusa da iscijeli naše traume, patnje, posljedice stresa i šoka. I kad se to događa, kao što je normalno da na suncu potamnimo, tako je normalno kad smo pred Kristom, kad idemo za njim, kad njemu dolazimo, kad donosimo svoje patnje da ozdravljamo, događaju se ozdravljenja. Ponavljam, događaju se ozdravljenja. Događat će se čudesa. Je to normalno? To je duhovna zakonitost. Ovo je moja žena Erika. Molio sam Boga kako da mi da, koliko da je visoka, koju školu da ima, kako da izgleda, da budem jedinstveni u duhu i Bog mi sve udovoljio. Ovo je moj sin Mihar. Zamislite da imate dijete koje ima hidrocefalus, hipertoničnost, hipotoničnost, probavni poremećaj, tumor mozga. Da imate dijete za koje već doktori dok je pod majčinim srcem kaže ovo dijete je abnormalno, degenerično. Jedino što možete učiniti je da ga abortirate. Hoćemo to odmah učiniti ili sutra. Što reći doktoru? Prvi šok. Kako uopće mogu pomisliti na to? Kako mogu uopće dati taki savjet? Šta nas Bog uči? Šta nas crkva uči? Te Bog jedini gospodar života i smrti. Ako nam je dao dijete koje je bolesno, degenerično, koje ima teške probleme, to je plod naše ljubavi, to je vidljivi oblik Bože blagoslova, vidljivi znak, dar. Bog ima plan za svaki život, naš Bog je svet. I njegovi su planovi sveti. To smo rekli doktorima. Pitao sam doktora, jeste kad bili bolesni? Kaže da. Šta bi bilo da se vas kolege ubile? To bi bio zločin. A šta je ovo? Zato nije ubojstvo.
Kad bi neki general poslao vojsku u bolnicu da pobije sve bolesnike, šta bi bilo zločin? To je Hitler napravio u Njemačkoj, Austriji. Dao je da se pobije svi teški psihički bolesnici, da bude mjesto za ranjenike s fronte. Veliki zločin. Šta se događa danas u bolnicama diljem svijeta? Zločin, ubijaju se djeca pod majčinim srcem. Na Nimbeškom procesu nakon Drugog svjetskog rata bili su suđeni doktori Trećeg Rajha i su radili pokuse na djecom, židovskom, ciganskom, svakom djecom. Oni su se pravdali da su to radili po zakonima Trećeg Rajha, pozitivnim zakonima Trećeg Rajha, ali bili su osuđeni jer nisu čuvali i štitili dostojanstvo svakog života. Nisu držali Hipokritovu zakletvu. Što je danas? Je li pobjedio duh Trećeg Rajha? Je li moguće da danas se ubijaju djeca pod majčinim srcem i da se od njihovih malenih tjeresa rade kreme, baze za lijekove, cjepiva i svašta? Nažalost, moguće. Imao sam raspravu s jednom doktoricom koja upravo to radila. Bio sam šokiran. Ona je bila zanesena, kaže, napravila sam kremu za brzo svraštanje, za pomlađivanje majki. Ja sam rekao, zamisli da neko dođe tvoju kuću ubijeti majku i oca i od toga napravi kreme. Imao bi 100 kila dobre baze. Kaže, to bi bio zločin. A šta je ovo? Tvoji roditelji su bar živjeli 70 godina, a ovo djeca, koliko? 8-9 jedana. I tad je progledala i čitav eksperiment je uništila. Bogu hvala da je progledala. Bogu hvala da je progledala. Toliko nevini se po srcem ubiva. Mi smo rekli, mi prihvaćamo to dijete. Bog ima znak, Bog ima plan. Ja uvijek ljudi učim tri koraka vjere. Prihvati situaciju. Nije lako prihvati teško bolesno dijete. Molite, živite vjeru, držite seminare, molitvene dane, pomažete misije, idete po Africi i Bog vam da za uzvrat teško bolesno dijete. Kako bi se osjećali? Gledano ljudski razočarano. Ali gledano duhu vjere, u miru. Jer znamo da Bog daje uvijek najbolje, da ima plan s tom situacijom. Ali sad te moramo prihvatiti. I kad je prihvatimo, imamo mir u srcu. Drugi korak je zahvaliti Bogu. Teško reći, hvala ti Bože što moje dijete ima tumor mozga. Teško reći, Bože, hvala ti što ima hidrocefalus, hipotoničnost, hipertoničnost. Hvala ti što se možda nikad neće koristiti rukama, nogama, nikad govoriti. Nikad biti slobodno. Nikad biti svoje. Uvijek će trebati nečiju pomoć. Ali smo rekli to. Jer vjerujemo kao što je sunce iznad oblačnog neba, tako da je Božja svemogućnost iznad svake, baš svake situacije. Onda ide treći korak vjere, molite da se u konkretnoj situaciji Bog proslavi. Jer On je gospodar sve, On je iznad prirodnih zakona koji je stvorio. On može iz ničega sve stvoriti, jer je svemoguć. Ali mi ga trebamo moliti. Proslavi se u svojoj svemogućnosti i konkretnosti našoj. I kroz 3 godine Bog je stvorio ozdravljenog Mihajla. 700 puta išao na terapiju u centar za djecu s poteškoćama u razvoju. I tamo smo formirali molitvenu zajednicu. Od koga? Od medicinskog osoblja. Molili smo na bolesnom djecom, s djecom poteškoćama u razvoju, gdje su roditelji naravno dopustili. Često puta su roditelji molili s nama. I tu smo vidjeli koliko su bolji rezultati tamo gdje se s terapijom moli. Ne samo da su djeca ozdravljala, nego su ozdravili roditelji u daru roditeljstva i dobili još pokoje dijete. A zamislite još goru situaciju. Nakon ozdravljenja Mihajla, ponovo je žena u trudnoći, molimo za novi blagoslov i trudna je. Doktor vam kaže, vaše dijete nema mozak. Nema mozak. Nemate šta čekati, abortirajte. Ponovili smo. Da smo katolici. I da vjerujemo da Bog sve moguće u ovoj situaciji. Napravili smo 3 koraka vjere. Molili smo Boga da sačuva od sebe Eriku. Onda mi je došlo pa smo molili po knjizi Postanka, ti Bože koji si stvorio čitav vidljivi i nevidljivi svijet, stvori mozak naše bebe koja je tvoja volja. I nakon 4 mjeseca molitve dobio sam riječi, stvorio sam mozak vašem sinu. On će biti moj prorok. Otišli smo kod ginekologa. I prvo što je rekao, gdje ste bili dosta, zašto niste abortirali? Možemo to učiniti sad. Žena je već bilo u 8. mjesecu trudnoće.
I doktor kaže, možemo sad abortirati to dijete. Stravično. Rekli smo, doktore, samo želimo vidjeti. Gledaj dugo veliko na ultrazvuk. Ja sam rekao, doktore, u čemu je problem? Listovod žena. Kaže, da, doktore, i lista trudnoća. Da, doktor, imate datum. Pa kako? Ovo je glava s mozgom. Pa molili smo Isus se stvorio mozak. Postavlja se osnovno pitanje, ti vjeruješ da je Bog sve mogući u tvom slučaju, u tvojoj situaciji? Ako vjeruješ, onda ćeš svaki dan u vjeri donijeti Isusa sve što te muči. Bilo da ćeš doći pred križ njegovu kući ili doći u crkvu ili staviti u njegov kališ svoje probleme. Ako ne, prije onda svake nedjelje i moli da se proslavi u tvojoj konkretnoj situaciji. U svem onom što muči opterećuje tvoj život. Ja znam da svaki od vas ima probleme. Znam da bi želili svaki od vas samo o tome pričati. Ali meni ne trebate ništa reći. Ja vam samo prenosim iskustvo vjere, svjedočanstvo svog života i života brojnih drugih. Ali Isusu trebate doći reći. Ne mogu vas sveci ozdraviti, ne može vas Majka Božja ozdraviti. Isus je onaj koji ozdravi. Samo je pitanje li vjeruješ. Ja svima vama savjetujem, svaki dan pijte kao s Isusom. Možete čaj, nemojte pivo ili bevandu. Kako piti kao s Isusom? Ne postavite dvije kave na stol, skuhajte kavu, ulijte u šalicu kavu, nemojte tursku pa kasnije gatati. Ja, nažalost, taj dug gatanja i na izgled bezazlena šala mnoge koštala života i psihofizičkog zdravlja. Naravno, grijeh protiv Božje zapovjedi. Ulijte kavu Isusu, tamo gdje on sjedi, gledajte i govorite što vas muči. Istresite svoju dušu, kažite sve što vas muči i opterećuju. Onda toliko vremena šutite. Dopustite Isusu da onda progovori. Na kraju otvorite Božju riječ i pročitajte. I pamtite to. Pročitajte više puta to. Pokušajte pamtiti Božje riječi. Jer Božje riječi donose milosna obećanja, snagu. Donose Duha Svetog. I sve više ćete znati Božji jezik i dolazit će jednostavno u različitim situacijama Božja riječ kao utjeh, kao hrabrenje, kao balzam, kao melem. I bit ćete oni koji su sve više u Božjem miru, spokoju. Blagoslivajte se. Naučite se zazivati Božji blagoslov na svoj život, na sve one koje vidite, na putevi kojim idete. Naučite blagoslivati svoju djecu. Naučite blagoslivati braću drugovini drugi. Jednostavno, Bog te blagoslovi, stavi križić na čelo. Naučite svaku večer, ako ne prije, položiti svoje ruke kao roditelji na djecu i pomoliti se da se sisili traume koje imaju tog dana i da je donese svoj mir. Kroz molitvu posebno radosne krunice možete proći svoj život, život svoje djece. Kad molite za začeće i djelovanje prvo radosno tajstvo, molite da sila Duha Svetog izlije se na taj čas. Da zapravo sve ono što je bilo negativno u tom času, možda ste bili u grču, traumu, strahu, molite da sve genetske bolesti koje ste naslijedili, sklonosti bolestima, rane od svojih predaka, da Krist anulira. Pokušat ću biti slikovit. Na seminar mi je došla majka i rekla, Mio, moli za mene, ima sinu. A kako ste dobili? Pa muž mi je bio u Africi, spavao je s prostitutkom, zarazio se cide, ostala sam trudna, muž je umro cide, ja umireno cide, jer ste naše dijete 2 godine. Samo. Krstilo se, ali cide je ostala. Ima li pravo to dijete, ili ima li ta majka pravo moli da ozdravio cide, za koji nije kriva, bila je jedna svom mužu, ali muž nije njoj. Posljedica grijeha da je muž umro, a ona je teško bolesna, i da je dijete bolesno. Ima li pravo moliti? Ne samo da ima, nego je to i potreba, i nužnost, i poziv naš. Da molimo da se Bog proslavi. Tako ćemo mi večeras prolazi na život. Proći ćemo začeće, vrijeme pod majčinim srcem. Mi smo Hrvati, nažalost, narod. Čudan malo narod. Sa svake godine 6 mjeseci po svijetu. 6 mjeseci kući. Ali 100 puta više čujem soki, kletvi, dok sam kući, nego u svijetu. Rijetko kad sam u svijetu čuo kakvu kletvu i psovku, osim Hrvata. Naši Hrvate na ulici prepoznate.
Znate, ako neko psuje, proklinje, džavleka, to su naši. Onda samo dođe, kume, ti si naš. Kako znaš? Po jeziku. Neće ti čuti od Njemaca, rijetko. Šajze će ti čuti koji samo nikakvu psovku. Čut će ti samo Krist, govor Boži blagoslov. Neće ti čuti Japanaca, Afrikanaca, nikako. Ako mi proklinjemo Boga, psujemo Boga, proklinjemo ni druge, kako možeš očekivati blagoslov? A nama je proklinjanje postalo sastavni dio jezika. Toliko puta sam doživio, djeca sigraja, majke kažu, vidi vražići šta su živahni. Kao, prostite, gospođo, sam mislio da je to vaše dijete. Je, ali to u šali, ja kažem. A nema šale. Ili majka doji dijete, druga kaže, vidi vražića šta dobro usisa. Nije to vražište dijete. To je najgore. Najgore mi je bilo kad sam čuo, ima jedan slučaj. To što je majka sa čerkom na seminar, jedno s mužem, imali se čerko 22 godine koja je bila anoreksična, nije mogla više jesti, nego je jedva na sam popila hranu. Kad sam molio po lunarnim mjesecima, na drugi mjesec lunarni dijete palo na pod i majka isto grčevito su se tresli. Da sam upitao majku, šta se dogodilo kad ste spoznali da ste trudni? Kaže, rekla sam sadašnjem mužu, bili smo momak i cura. Ako me ženi zato što sam trudna, da Bog da bilo prokleto dijete koje nosim. Sad uđite u svoje srce i zapitajte se, dragi moji, koliko puta smo, nažalost, sami izrekli riječi prokletstva ili negativne riječi. Bolje bi bilo da se nisam rodio, bolje bi bilo da se nisam udao, ženio, bolje ovo, bolje ono. Umjesto da smo raširili svoje ruke, prihvatili situaciju, zahvalili Bogu i molili da se proslavi Bog. Nikad neću zaboraviti jednu ženu, došla mi na molitveni susret u Sveti Križ i kaže, dragi mio, ja bih želila Bogu služiti, ali kao udovica. Štaš napraviti? Jasno ti brak nešto ima, žena želi se riješiti lijepo muža, da je slobodna, da će ona služi Bogu. Šta učiniti? Da idem u volju, gospođo, gdje vam je razum? Kako to možete uopće moliti? Nema smisla, neće čuti. Sveti Pavo kaže, iskoristite svaku situaciju za navještaj Isusa Hrista uskrslo. To znači da osoba spozna Božju ljubav, Božju volju. I rekao sam, dobro, ja ću molit. I počeo sam se molit, dao je spoznanja. I ona kaže, šta gospodin kaže, kojeg datuma će umri muž? I vam je jasno da se bavi astrologijom, numerologijom ili zove gatare. A kaže, nije o tome rekao ništa gospodin. A šta je onda rekao? Neka je ljubljena moja, ljubi me u ljubljenom mužu svome. Uf, to je najgore što sam mogla čuti. Bolje bi bilo da se nogu slomila kad sam preko crkvenog praga prilazila, nego to čula. Stravično. Ali me poslušala, obratila se. Spoznala je gdje griješi, gdje ne živi autentično vjeru. Spoznala je da je makrobiotika, akvakultura. Da horoskop, astrološki, numerološki, i sve one pošasti koje nudi New Age nisu dobre, nego zarobljavaju duh, dušu i tijelo i uvodi u vječnu propast. Ljubljeni moji, ono što je grijeh, ono što je karcinom za tijelo, to je grijeh za dušu, ubiva život. A jedan je od najgorih paklenih proizvoda su anti-baby pirule. One u sebi imaju dvostruko djelovanje. Da spričavaju trudnoću, a ako se dogodi trudnoću, nisu 100% sigurne, ima i abortativno djelovanje. I izgledno sa spiralom i učinak, vašu utrobu, grlić materince pretvaraju u pustinju da dijete umire pod vašim srcem od gladi. A da majka toga nije ni svjesna. A kako prolaze godine, osjeća nešto neštima, osjeća se veću depresiju, potišnjenost i pita se gdje je problem. Danas najveća bolest kao muči čovjek u Europi je depresija. A korijen glavne depresije u grijehu, nedovoljnoj molitvi, odvojenosti od Boga. Kao što dijete ne može bez majke i oca, tako ne može čovjek bez Boga. Izgubili smo. Zato vjerujem da ono što ste čuli večeras, pomoći vam da se više vratite Bogu, da čitate Božju riječ, da spoznate da se doista ljubi na Božja djeca, da imate samo jedan život, ovaj život, da živite vjeru.
ispričat ću još neke slučajeve. U Sloveniji me upoznao sam jednog kemičara, imao jedan veliki dvorac, ogromni, gdje se organizira svake godine Halloween, 20.000 djevojaka i žena obučeno vještice bude, nakon toga puno suicida u tom kraju. I rekao mi je, možeš li ovaj centar moći prebaciti 5 metara u desno, više nam odgovara za naše rituale koje imamo. Sam rekao, ne, ovdje treba doći katolički svećenik, eksorcist. On kaže, skriže moliti me Isusovo. On kaže, ne, križ, križ je negativna energija. Vidio sam koliko je čovjek u grijehu, u zlu. Pozvao me da dođem kod njega kući. Onda mi je pokazao zid na kojem je puno kristala, prekrasnih kristala. Onda mi je pokazao jedan kristal i kaže, vidiš vojska koja ima ovaj kristal, u ratu pobjeđuje. Ja kažem, šteta što te nisam upoznao 10 godina ranije, s jednim kristalom bi riješili rat. On kaže, baš šteta. A šta ako i druga strana ima kristal, onda bi se dobacivali. Ja sam koliko je čovjek zaluđen, potpuno u demonologiju. Onda sam ga upitao, jesi se ti bavio reinkarnacijom? Kaže, da, regresijom, da. Istraživao sam što sam bio u bivšim životima. I šta si bio? Prije 7 života sam bio alkemičar u Perziji, 1000 godina. Imao sam prekrasnu kuću, u dvorcu sam živio kralja. Malo je čudno, sve je bilo crno. Žena mi je bila crna, postelja crna, crna koča, crni konji. Bio sam jako omiljen u Perziji. Pa sam kao, kaže, sigurno si našao gdje je dana žena. Kaže, da, to mi je susjeda. I šta si učinio? Pa došao sam konji i rekao sam, ljubljena moja susjeda, prije 7 života smo bili muž i žena, mogli bi ponovo obnoviti našu ljubav u krevetu. I šta ona rekla? Ništa nije rekla, samo učinila ovo i nokautirala me. Zamislite do koje mjeri je ljudska ludost. Do koje mjeri čovjek može jednostavno povjerovati da će se inkarnirati, roditi. Danas ta prazna vjera je krivo vjera, sve se više šire u našoj zemlji, u vašoj zemlji, kroz različite sekte. Nećemo se nikad ponovo roditi. Ja dosta radim s mladima. Ono što je velika pošast u Hrvatskoj, imamo više sotonističkih ćelija nego katoličkih župa. Princip kod svih je isti. Uglavnom su unutra članovi djeca razvedenih roditelja ili djeca kojima se ne živi kršćanski život između 11. i 14. godine života. Stupnjevi koji rade u tim sektama su prvi korak da se odreknu svetih sakramenata kojih imaju. Drugi, da se odreknu ljubavi prema roditeljima i svima koje ljubi. Treći, da vlastitom, da povjeruju reinkarnaciju i srci jedino rješenje ako nisam sretan ovdje. Jer ću se reinkarnirati, roditi u sretnim svijetu. I četvrti, vlastitom krvlju posvjeta Satoni. Ja sam dobio jednu posvjetu od tineđera. Jedna djevojka mi je dala koju smo spasili život. Na brojnim mjestima se događa i da se brojni mladi ubiju sebi život. Na jednom seminaru u Hrvatskoj došao je muž sa ženom i rekao, pomognite moje ženi. A kažem, tebi, za tebi nije potrebna pomoć. On kaže, ne, ja sam u redu. Ja kažem, na tvojoj se ženi vidi da si ti posjećan Satoni i da si nju inficirao. On kaže, zar se vidi? Ja kažem, da. I si posjećan Satoni krlju ili vatrom ili jedno i drugo. On je rekao, jedno i drugo. Onda ispričao što je radio. Idući dan zajedno sa župnicima iz tog dekanata, otišli smo moliti na mjestima gdje je ta ćelija funkcionirala. Oni jedini koji još nije napravio suicid, svi ostali su se ubili. I tad je župnik gorko zaplakao i rekao, bilo mi jasno da suicid i brojni tineđera prije 3-4 godine u mojoj župi, to pred krizmu, nisu slučajnost, nego doista postanje neke sekte. Đavo želi pošto poto uništi naše dostojanstvo. Želi ubiti našu djecu. Želi ubiti svakog od nas. Želi ukrasti naše vrijeme. Želi našu vječnu propast. A Isus na križu nas čeka. Njegove su ruke raširene da nas zagrli, da nas iscijeli, da nas ozdravi. On sa svoje božansko ljubav uvijek može više stavnuti nego mi možemo pasti. On nas čeka, čeka i čeka do smrtnog časa. Zato raširimo večera sve ruke i bacimo se Isusu u krilo. Pokajmo se za svoje grijehe i odlučimo da ćemo stvarno živjeti evanđelsku ljubav, da ćemo živjeti po Božjim zapovjedima, da ćemo se hraniti Kristovim tijelom
živit sakramentalno. Kad smo u grijehu, mi smo već u smrti, vječnoj smrti. Kad otiđemo na svijetu ispovjed, ispovjedimo svoje grijehe po broju po vrsti, naš životni predznak od minusa postaje pozitivan, spašeni smo. To znači nećemo u pakao. Ali ako ne damo zadovoljštinu za svoje grijehe ovdje na zemlji, čeka nas čistilište. A tamo nema. Niko ko će nam dati neku ljubav, ko će nas razumjeti, ko će nas utješiti. Tamo ostaje patnja u vatri pročišćenja. Kad sam slomio u ruku prije 3 godine, mislio sam, kad mi je doktor namištao, u 20 sekundi vidio sam sve zvijezde na nebu i počivao sam, ali ne u duhu svetom. Nakon mjesec dana skinut je gips, mislio sam sad će biti sve dobro. Onda je trebalo par mjeseci gimnastike, terapije, da se vrati gikost. Tako i nakon grijeha. Nakon grijeha je ranjeno naše tijelo, duh, naša duša. I potrebno je moliti grijehe za zadovoljštine. Potrebno je moliti da dobije milost da možemo oprostiti sebi, drugima, drugi nama, da smo pomirili sa sobom, sa svijetom i s Bogom. Uvijek volim kazat iz povjedovnice tuška vina. Ulazimo prljavi, izlazimo čisti, a nakon ispovjedi Isus nas poziva dođi na moju gospu, da iscijelim rane tvoje. Da nahranjen mojom milošću možeš spoznat koliko si bogat u meni i živit novi život, život svetosti.